Najmlađi Banovićani pokazali su svoj talent i kreativnost crtajući po asfaltu i na najljepši način ukrasili centar svog grada. Mališani su tako crtežima predstavili svoj šareni svijet, te svoju maštovitost i svoje osjećaje, misli i želje prenijeli na asfalt. Manifestaciju Grade dječje radosti uz maskembal i crtanje na asfaltu zajednički su povodom dana općine Banovići organizovale javne ustanove, javna biblioteka i dječje obdanište. To su djeca iz obdaništa Banovići, djeca iz radionica i najmlađi članovi biblioteke Banovići i djeca koja dolaze iz prvih razreda, znači od škola sa područja općine Banovići. Cilj je ove manifestacije da djeca upute jednu poruku i čestitaju dan općine Banovići svim građanima ove naše općine. Omasovili smo i što se tiče i djece i roditelja ovu manifestaciju, a manifestacija je posvećena danu općine Banovići. Djeca su željela i mi svi i roditelji i uposlenici smo htjeli na svoj način da pokažemo koliko nam je drago da dan općine ozvaničimo, da to bude na onaj dječiji način. Onako kako djeca to najbolje znaju i ona to pokazuju svojim umjetničkim radovima. Manifestacija je organizovana na zadovoljstvo djece, roditelja, nastavnika i velikog broja stanovnika Banovića. I bila je prilika mališanima da se zabave, da pokažu svoje vještine i ujedno iskažu ljubav prema svom gradu.